Evo, firma Elmak dolazi iz Ludbrega, bavimo se distribucijom sitnog inventara, odnosno potrošnog inventara za Horeca kanal. Probamo pratiti nove trendove kao što su street food, neka inovativna pakiranja, nešto je proizvodnje iz Hrvatske za razliku. Imamo jednu proizvodnju slamki, na primjer u Hrvatskoj, pa različitih pakiranja za fast foodove. I tako, širina je velika, probamo imati svoj tisak, to je ono stvari što radimo u ovom dijelu. Prvi put smo na biseru mora, jako smo zadovoljni sa ovom posjećenošću i nadamo se i druge godine da ćemo biti.